to je nešto što, ako se sjećate, sam ja prošle godine najavio već, kad sam rekao da se može očekivati postupni rast kamatnih stopa, i sad jesmo u tom razdoblju gdje su kamatne stope počele rasti. One su, znači, već samom najavom toga da će središnje banke, Europska središnja banka, FED kao najveće središnje banke, prvo zatvoriti program kvantitativnog popuštanja, odnosno kupovine vrijednosnih papira, a zato dizati kamatne stope, one su već počele rasti, i to na tržištu prvenstveno obveznica. I to već možete vidjeti, znači, efekte toga. Dobar dio toga, znači, što će se dogoditi u porastu kamatnih stopa samih središnjih banaka je u ovom trenutku već reflektiran na tržištu. To namjeravaju obustaviti program kvantitativnog popuštanja, znači do trećeg kvartala ove godine, a nakon toga dizati kamatne stope, ne znam kako će to biti, ali moguće je da prvo dizanje kamatnih stopa od strane Europske središnje banke bude već u srpnju. Znači, da, onda se diže kamatna stopa za cijelo područje eurozone, za nas koji smo još uvijek u to doba izvan eurozone, također, ali posebno preko tržišta, ali kažem, tržišta su u velikoj mjeri već anticipirala, budući da su najavljena ova povećanje kamatnih stopa, i u onom trenutku kad se ona najavila, one se već ukazuju na porastu kamatnih stopa, što smo i vidjeli do sada. A oni su već praktični najavljeni, ugrađeni. Tako je, one su ugrađene već u cijene, ali kad nešto najavite financijskim tržištima, ona ne čekaju da se to dogodi, nego to odmah ugrade u cijene.